Pozdravljam vas poštovani slušatelji na početku još jednog zrcala Radio Postaje Mir Međugorje. S vama će biti Anton Vasilj i Marija Duganđić. Tema našeg današnjeg zrcala je ovisnost, odnosno put izlaska iz pakla ovisnosti. O tome će nam o svome životu, ovisnosti i izlasku iz tog mračnog tunela danas govoriti Josip, mladić koji živi u zajednici Čenakolo. Josipe, dobro nam došao. Dobro vas našao, hvala vam. Evo, za naše slušatelje, Josipe, za početak predstavi se, koliko imaš godina, odakle dolaziš, koliko si u zajednici? Evo, imam 37 godina, oženjen sam, imam jedno dijete, curicu, 4 godine. Evo, ovim putem ih puno pozdravljam. Dolazim iz Zagreba i blizu 3 godine sam u zajednici. Dobro, 3 godine u zajednici, to nije malo. A pa, što je to što te dovelo u zajednicu? Koji je problem bio? U zajednicu me doveo problem ovisnosti o drogi, o kokainu konkretno. I eto, tu je bilo i trava i tablete kasnije za spavanje. Ovisnost o samome meni, ja sam sam sebi Bog bio, ajmo reći na neki način. Ono. Tako me i društvo napravilo i život koji sam živio. Tako da, baš sam se neki dan pitao, ono, kako to sam završio u zajednici. Ono. Hvala Isusu dragom što me je to želio, da se rodim, što mi je oprostio sve gluposti koje sam napravio i što me je doveo na kraju krajeva u zajednicu, ali kako sam završio u njoj, baš mi je to bilo čudno, jer imao sam obitelj koja je, još uvijek imam majku i otac je pokojni, koji su bezgranično nas volili, ali ja sam najmlađe dijete u obitelji, imam dva brata i sestru. Da li je tu bio neki propust s njihove strane, sigurno da možda i je, jer sam bio pušten na brigu, ajmo reći sam sebi, jer sam u školi bio odličan, nogomet sam trenirao i stvarno je to sve izgledalo savršeno. Izvrsno, da. Oprosti što te prekidam, htjela sam te samo nešto pitati. Koliko dugo si bio ovisnik? 15 godina. 15 godina? Da, sigurno. Rekao si lakše, teže, droge, kokain. Kako si uopće preživio 15 godina? Pa nemam pojma, iskreno reći ovoga, brinuo sam se da mi fizički izgled ne opadne. Trenirao sam nogomet, trčao sam i gledao sam da tu su drogu koju uzimam, da nekako pazim šta radim, da jedem. Trudio sam se jesti i jednostavno sam upao u taj svijet gdje nakon par godina uživanja u drogi, gdje mi je droga nakon par u početku pomogla da te komplekse od djetinjstva koje nosim, da ih ubijem, da ubijem savjest. Poslije mi ta ista droga odvela u jedan pakao gdje sam ponovo tražio taj osjećaj koji će mi osjećaj da ugode, ali ga nisam više mogao naći. Josipe, bio si odličan džak. Mhm. Igrao si nogomet, dakle bavio si se sportom, što je jako dobro. Bio si uspješan, a kažeš imao sam komplekse. Da. Mi smo došli 92. godine u Hrvatsku iz Vojvodine. Ja sam imao 10 godina i ja sam počeo trenirati nogomet u Dinamu. I mi nismo imali novaca tada, bio je rat i ja sam viđao drugu djecu sa novim tenisicama, novim majicama, novim tim trapericama, da im majica miriši po novom ovome prašku za Arielu, a mi nismo to imali. I meni to sve ulazilo u oči i unutar mene, a nisam to nikad mogao reći moje mami, jer znao sam da nema. I nekako nije me niko ni naučio da kažem ono što mi je, da kažem što me muči, što bih htio. Već sam šutio i tako sam želio to. Želio. Taj kompleks manje vrijednosti je rastao u meni, a želja za tim materijalnim stvarima je isto rasla. A molim te, kako spojiti aktivno bavljenje sportom i drogiranje? Je li to uopće moguće? Mislim, kako,
Kako je dan sportaš? Pa evo, znači to je se sve... Ovo sad će biti dobro. Jako puno malih stvari se povezalo. Povezao se taj nogomet, povezao se bogatstvo koje je u nogometu. Povezalo se uz to bogatstvo filmovi koje sam ja gledao, muziku koju sam slušao, druga djeca, pa srednja škola, izlazi u diskoteke. Ja sam počeo potpisao ugovor isto kao dijete sa 15-16 godina sa Dinamom i dobio sam ja počeo dobivati novce 400-500 maraka mjesečno. Meni je to taman dalo neku važnost, neki spint, da ja onakav kakav sam već izrastao do 18. godine, bez karaktera, bez svojeg ja, kažem da kad me neko ponudio drogom. Jer sam se sramio reći ne, jer sam se sramio da ću izgubiti prijatelje. Ti iste koje su mi ponudili drogu. Ja sam se sramio da ću biti odbačen od tih nekih novih prijatelja, jer to je bila srednja škola, početak nekog novog života, početak kad se ti osjećaš muškarac, kad bi ti htio nešto pokazati svojim silama, da si ti neko i nešto. I onda se samo izgasiš, izgubiš se, jer nemaš Boga, nemaš svoju savjest, ne možeš... Ne znaš koja ti je svrha u životu. Već samo preživljavaš. Rekao si... Roditelji su nam željeli dobro, trudili su se oko nas. Jednom je otac jednog bivšeg ovisnika rekao, ma droga se događa i dobrim obiteljima. Kako to da je promaklo roditeljima? Što se dogodilo? Pa ne znam, eto, ja kad sam imao 18 godina, meni otac umro. I majka ostala sama, ona je radila. Nije da je radila da bi nas prehranila, mi smo već eto nekako stasali, ali je radila da i ona... Iz Hercegovine su ti ljudi, nikad nije stala, dan danas ima 82 godine, radi. I nije ona mogla, jadna ovoga, više sa mnom izići na kraj. Jer ja sam, kažem vam, te novce sa 16 godina počeo dobivati od nogometa. Otišao bi u školu, poslije škole na trening, poslije treninga na piće, me ne bi ni ona ni vidjela. A izvana bi sve izgledalo dobro i ona se ne bi ni brinula. Ne znam kako to, kako da vam ja objasnim, ali... Kad si prvi put kušao drogu? Pa 18 godina sam imao. Imao si 18 prije godina. Prije početka, dan prije polaska na maturalno putovanje. Uh-huh. A jesi odmah krenuo s kokainom? Da. Odmah kokain? Da. Možda par mjeseci prije bi sam probao travu, ali onda se, da, kažem, prije noć, prije ovoga, nek smo išli na maturalac. Ponuđen sam bio s time i točno se sad osjećam da tad nisam imao hrabrosti reći ne. Već sam uzao tek toliko da bi prijatelji bili zadovoljeni, a na kraju se i meni svidjelo to. Ja sam se osjećao bitan. Trava, marihuana, smatra se lakom drogom. Postoje li lake i teške droge uopće? Ne. Sve ono što muti pamet, što ubija savjest, što ubija onaj glasić u vama. Meni je sad to već jaki glas, u meni ta savjest i ne želim joj više nikad ubijati. Sve te stvari nisu dobro, ne rade dobro čovjeku. Ne rade, ubijaju ga. Ili neke stvari polako, neke brže. Ja znam kad sam ušao u zajednicu, meni je trebalo 5-6 mjeseci, 3 mjeseca samo da prestanem plakat. 5-6 mjeseci da počnem razmišljati o molitvi. 6 mjeseci, znači čovjek koji meni, mladom, 34 godine sam imao, mi je trebalo tek da počnem moliti Boga, ono, nekako, kako tako. A i sjećam se koliko sam bio tužan, koliko sam bio depresivan, koliko sam želio ići kući i otišao sam s 5 mjeseci pa sam se vratio. A gledam danas koliko mi malo treba da se nasmijem. Koliko sam vedri. Jer, ne znam, ta molitva, mi molimo krunicu, ja nekad dan sam baš s Petrom pričali prije ovoga svjedočanstva, kuhar sam sada tamo. I on je došao pomagati mi, čistili smo peršin ovoga. I pričamo, pa čovječe, mi molimo 4 krunice na dan. Da jedna osoba koja je svjetovna bila, ja sad ne želim neke
teške riječi govoriti, ja ću govoriti najobičnijim prostim jezikom. Ono. 4 krunice jednoj osobi koja je išla u kafiće, išla, radila, imala obitelj. Razumijete me, nisam nikakav bio duhovan tip. Ono. Išao sam u crkvu jer su i svi išli u crkvu. I to je bilo to. I sad sam došao na jedno mjesto gdje se mole 4 krunice na dan. I nesvjesno, ja ne znam, sad razmišljam, jesam li ja ove 3 godine se promijenio. Pa onda vidim, pa jesam, promijenio sam se. I vidim, pa reko, šta mi je pomoglo da se promijenim? Pa pomogla mi je ta molitva. Pomoglo mi je klanjanje svakodnevno u kapeli, ujutro, 5:30 do 6. A pomogli su mi isto takvi isti momci koji skupa sa mnom žive, s kojima se svađam, s kojima se smijem, koji mi pokažu, kažu mi ti si ovakav, ti si onakav. Koji mi dođu pitat me oprost za nešto što sam ja njih uvrijedio. U početku mi to bilo čudno ono. On mene dođe i kaže oprosti mi, ja sam se naljutio na tebe kad si se ti na mene izgalamio. Ja gledam, pa ko tu kog treba pitat oprosti, ili ja tebe ili ti mene. Ali to je to, to je to. On se došao i ponizio i pitao mene prvi oprost. Te stvari, te sitnice koje nas zajednica uči, to me je promijenilo. I zato kažem ovoga, vi ste pitali koja droga, jel postoji laka ili teška, ja mislim da ne postoji. Svaka supstanca i alkohol, i kasino, i kladionice, i ne znam šta sve, i pornografije, sve stvari koje ubijaju čovjeku savjest, jer mi svi znamo da to ne valja. To što kad krenemo raditi znamo da to ne valja, ali svejedno učinimo, eto, da bi nam bilo lakše, jer sad smo napeti, jer sad imamo problem neki, aj sam malo se opustim. I tako malo po malo neke stvari na duže staze te ubiju, a neke na kraće. Eto. Poštovani slušatelji, napravit ćemo kratku glazbenu stanku. Ostanite s nama jer ćemo nastaviti razgovor s Josipom. Poštovani slušatelji, pratite Zrcalo, radio postaje Mir Međugorje. Razgovaramo s Josipom, mladićem, gospodinom, 37 je godina, oženjen je, ima dijete. 3 godine u zajednici Čenakolo. Evo, prošli smo malo kroz tvoju priču, vrlo kratko, do ulaska u zajednicu. U zajednici nema tableta, Josipe, nema televizije, telefona, interneta, novina, svega onoga što ti je bilo dostupno. U čemu vidiš prednost toga? Pa konkretno televizija, internet. Ja znam kad sam vani bio, na WC nisam mogu otići, da izvinete, bez mobitela. Koliko sam bio ovisan da mi nešto puni glavu. I samo bi gledao je li ima negdje neka nova vijest. I nisam mogu biti sam sa sobom. Sam sa sobom, ja nisam mogu biti, meni je falilo... Pa sam onda instalirao satelitske antene, ne znam koliko kanala, ne bi li ja to gledao. Na kraju nisam to stigao gledati od 5-6 kanala možda koje bi pogledao. Odvaja čovjeka od čovjeka. Ti nemaš mogućnost, ako si na internetu, ako si na televiziji, nemaš mogućnost razgovora s čovjekom. Ne možeš ga upoznat bolje. On ti ne može reći što mu je. To je ko kad sam ja bio mali, pa kad nisam znao reći što mi je da bi htio tenisice nove. Možda tad bi me mama poslala negdje da radim, pa bi si mogao kupiti, pa ne bi danas bio tu di jesam. Ali Bogu hvala, evo. I na tim pogreškama. Da. Ali evo recimo, ja te slušam sad i razmišljam, ja televiziju uopće ne gledam, ali internet mi se čini korisnim za komunikaciju. Je, ako ga znate koristiti u prave svrhe. Ja sam vani radio... Nije ni televizija loša, evo ja ne gledam jer nemam vremena, ali... Da, ali kad ste osoba jedna koja ne zna sama sa sobom možda što bi htjela... Onda ispunjava vrijeme i bježi od sebe u televiziju, u internet, u YouTube, u pornografiju, u takve stvari. Ja sam se isto bavio kompjuterima vani, ali sam ih koristio isto za posao. Ali, eto. Josipe, rekao si na samom početku da imaš suprugu i djevojčicu koja ima oko 4 godine. Reci nam kako je došlo do toga uopće da si ušao u zajednicu. Zapravo to je pitanje koje se i sada pitaš, kako da sam uopće došao u zajednicu. Vidimo da se još uvijek pitaš. Znamo da nijedan ovisnik u zajednicu ne želi, pa evo možda za naše slušatelje koji imaju problem u obitelji, kod prijatelja, da ih ohrabrimo. Ja sam imao sreću da sam se oženio prije evo
prije 5 godina, sad će biti 5. godišnjica, ona mi je spasila život. Supruga. Da, hvala joj na tome. Spasila je tako što je ništa nije htjela šutjeti, jer je već vidjela 5-6 puta, ne znam koliko, drogu, doslovce. A vidjela je moje ponašanje u braku, da nije bilo onako kako je trebalo biti. Jedna nedjelja je bila, sjećam se, bili smo na misiji, pa otišli... Oprosti, znači vi ste se vjenčali, ona uopće nije znala da si ti ovisnik. Tako je, ja sam sa laži ušao u brak. Mislim, da. Ja, i bila je nedjelja. Nekih ovoga. I ta nedjelja je bila da, rekla mi je to, ili zajednica ili razlaz braka. Ja sam ušao u zajednicu sa namjerom da budem par mjeseci tamo, da se smire stvari i da se vratim nazad u istu sredinu gdje sam, odakle sam otišao, u istu poziciju sa željom da više se ne drogiram. Ali to ne bi moglo biti nakon par mjeseci. I tako je bilo, ušao sam u zajednicu u Biogradu, u Hrvatskoj. Bio sam tamo, kažem, teško mi je jako bilo, onaka kakav sam ušao, psihičkom stanju i duševnom, jako loš. I onda sam nakon 5 mjeseci, kad sam već kao malo stao na noge, rekao je da idem van. Bogu hvala, ona me dočekala na autobusnoj stanici i vratila nazad. I tu je onda, da, i onda je tu počeo početak, ajmo reći, mog puta ka Isusu, ka svjetlu, ka istini. Ne znam. A eto, budite hrabri, kogod ima problem u obitelji i zna, neka ne šuti. Samo s istinom se može sve riješiti. Vi imate takozvane verifike, provjere, s vremena na vrijeme, nakon određenog vremena provedenog u zajednici idete kući. Jesi ti imao to vrijeme provedeno u obitelji? Yes. Već jesi. Sa suprugom, djevojčicom, yeah, mama, braća, sestre. Svi. Kako sad to izgleda? Pa onda je... Jel oni prate zajednicu? Kako ne. Na koji supruga način? Bila... Evo, čisto da naši slušatelji znaju o čemu se radi. Supruga je, evo, bila 2,5 mjeseca sada u zajednici. Otišla je prije 7 dana u Zagreb. I to mi je najboljih 2,5 mjeseca u životu. Jer smo postali... Kako ona isto rekla, ovoga, novi početak smo napravili. Kao da budemo jedna obitelj. Rekla mi je da mi sad prvi put oprostila sve zaista do kraja. Eto koliko je trebalo, 2,5-3 godine je trebalo da se sve to, ono, rane koje sam učinio, da se zacijele. E, ona prati na taj način. Supruga, sestra, mama, one imaju svoje susrete roditelja, oni na taj način prate, a braća isto tako podržavaju zajednicu, dolaze na susrete i na verifici je bilo, pa lijepo je bilo, mogu vam reći, ono. Lijepo, malo čudno nakon 2 godine otići kući. Iskreno nisam se nikome ni javio, bio sam samo sa njim, sa suprugom i sa djetetom, nisam čak ni mobitel upalio tih 7-8 dana koliko sam bio doma. A imali smo obaviti zubara, ne znam, nekakve papirologije riješiti. Družili smo se, cijeli smo na misu, molili krunicu i tako, kuhali ručak, upoznavali se malo. I sad ova 2,5 mjeseca ovdje, kažem, jedno iskustvo, ono, zajednica je zaista kasnije, kada malo stasate u njoj, dar sa neba. Jer ti vrati obitelj, jer ti vrati samopouzdanje, vrati ti vedrinu na lice, u dušu, vrati ti sve, ti vrati ti novi život. Mi zahvaljujemo na misiji, intencije dajemo, Isuse, hvala ti za dar novog života. To je zaista istina, ono. Jer da nije zajednice, pa preko zajednice, to što je zaustavljeno to zlo u meni, je spašeno... Moja obitelj, moja majka, moja braća, njezin suprug, njezina djeca, od brata supruga, djeca njihova, isto tako sa strane moje supruge. To je 20-ak ljudi je spašeno od muke moje, od terora možda koji sam im ja činio. Ono.
Da, jer kad boli jedan ud, boli cijelo tijelo obitelje. Tako je. Cjelovita. Josipe, molim te, idemo polako prema kraju našeg razgovora. Željela bih da objasniš za naše slušatelje što su to takozvani kolokviji, priprema za ulazak u zajednicu, gdje se mogu obratiti ljudi koji nas slušaju, a trebaju pomoć zajednice. Kolokvi ili ti pripremni razgovori su subotom, evo ovdje konkretno u Međugorju, se održavaju od 1.30 pa nadalje. Dođete, obitelj dođe sa s kim treba, sa sinom, sa kćerkom i razgovara se. S jedne strane se razgovaraju momci sa momkom, sa sinom ili sa kćerkom, a s druge strane roditelji sa roditeljima. I tu se moli, tu se čita evanđelje i svako priča svoje iskustvo. I uglavnom ta ista osoba nova koja dođe i ona kaže svoje iskustvo. Kakvi problema ima, zbog čega je došla. I onda se tako malo gleda, par puta se treba doći. Onda da, se, to nije fiksno, ovisi od slučaja do slučaja. Je. Ali recimo još i to da razgovori, kolokviji nisu samo u Međugorju, nego i u više kuća. Tako je. Sve informacije se mogu dobiti ako u tražilicu Google ukucate zajednica Čenakolo. Tamo će vam izići prva koja iziđe, portal zajednice Čenakolo, i na hrvatskom jeziku imate sve upute gdje, u kojoj kući, u koji sat. A u biti to su razgovori koji pripremaju mladića i djevojku da bi uopće mogli ući u zajednicu. U zajednicu. Josipe, evo, hvala ti za ove minute koje si podijelio s našim slušateljima. Hvala vama. U ime svih njih želim ti ustrajnost. Hvala, evo, pozdrav vama i svim slušateljima. Poštovani slušatelji, bio je to Josip koji u zajednici oko 3 godine, i još jedno zrcalo radio postaje Mir Međugorje. Do našeg sljedećeg susreta na Radio Valovima, mir i svako dobro vam žele Anton Vasilj i Marija Duganđić.